COVID-19, koronavirus. Svijet je umoran od ratova, pohlepe, licemjera, sebičnosti, zlostavljanja, nasilja, zavisti. Narod, djeca umiru od gladi, samo zato što nemaju i ne daju i novi bogati. Ratovi isto ubijaju djecu, starce, civile, nedužne. Po zemlji samo zato što ne daju svoje časti i ne daju svoju čast i neće da se predaju ovim pohlepnicima većih sila. Stvaraju se ratovi samo da bi se uništila njihova zemlja i zadužili, to jest porobili, to jest ovo današnje stanje. Zaduži pa vladaj, daj kredite, daj im sve. Od pohlepnih tako u zadnje vrijeme imamo ratove u našoj lijepoj socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji. Imamo u Siriji, Afganistanu, Iraku, Libiji, Jemenu. Možda je sljedeći neko, sutra će biti drugi. Na primjer Iran, Rusija, Sjeverna Koreja. Nikad se ne zna, ovi stat neće dok ne dobiju boks u lice. Zavadi pa vladaj, to je njihov